Predvečer jadranskog derbija, nogometaši Rijeke iznova su iznenadili svoje vjerne navijače. Mjesto radnje bilo je Korzo, ovaj put u zanimljivoj scenografiji. Uz elektronski gol i štand gdje su se prodavali klubski artikli, stigli su Obi Ađaji, Domagoj Pušić, Andrej Prskalo, Ivan Boras i Andrej Kramarić. Navijači, ali i oni sami sretni zbog ovakve inicijative. Uglavnom su to pozitivne reakcije i svi nas podržavaju i evo i traži koju sliku i autogram. I mislim da je to lijepa akcija stvarno i to njima puno znači, pogotovo najmlađima. Bilo je onda svega. Potpisivanje, slikanje, dijeljenja ulaznica za nedjelju, ali i malog natjecanja. Njih petorica bili su mentori, a preciznost u pucanju na gol iskušali su sami navijači. Korzo je još jedan put uživalo, Rijeka je bila u centru Rijeke, najbolji poziv na utakmicu protiv Hajduka. Tri boda su naš cilj, uvijek nastojimo igrati dobro i pritom naravno pobijediti Hajduka nam je velika želja i mislim da ćemo uspjeti u tome ako budemo zajedno, a mislim da nema razloga da ne budemo. A zajedno uz igrače bit će naravno i navijači. Bili su danas na Korzu, dok u nedjelju svi putovi vode na Kantridu.